viseći most, mlin za masline i srednjovjekovni padobran neki su od izuma Fausta Vrančića, prvog hrvatskog leksikografa i velikog izumitelja, koji će se moći vidjeti ispred jedinstvenog memorijalnog centra Faust Vrančić. Projekt sufinanciran sredstvima iz fondova Europske unije, pomoći će i razvoju kulturnog turizma na otoku Prviću, na kojem se memorijalni centar nalazi. Grad Vodice nalazi se 13 km zapadno od grada Šibenika, na obali Širokog zaljeva. Jedini naseljeni otok je Prvić koji ima dva naselja, Luku i Šepurine. Rođeni Šibenčanin Faust Vrančić, prvi hrvatski leksikograf i izumitelj vjetrenjače, padobrana, mlina za masline, lančanog mosta i brojnih drugih stvari na Prviću je ljetovao i tražio inspiraciju, a tamo se danas nalazi njegov grob. S brojnim izumima Fausta Vrančića upoznati su tek rijetki. Gospodin Nimac, rođeni Prvićanin i gospodin Lučev odlučili su to promijeniti. Prvi cilj naš je bio da nešto prepoznatljivo napravimo, jer u svijetu ljudi izmišljaju nešto da bi stvorili nekakvu prepoznatljivost. Međutim, mi smo imali sreću jednu, da se ipak jedan čovjek rodio kojeg Hrvatska i Hrvati nisu po meni cijenili ni prepoznali, a trebali su nakon toliko stoljeća. Ipak, mi smo imali sreću da se njegov grob nalazi ovdje i da je on, posljednja mu želja bila da se pokopa ovdje, i to je bila jedna ideja kako početi, kako oživjeti njegovo izume i sve ono što je on napravio. Gospodin Nimac i Lučev pomoć su potražili u Vodicama i turističkoj zajednici te osmislili projekt Memorijalni centar Faust Vrančić, kojeg su aplicirali na predpristupne fondove Europske unije. Dobra ideja, dobro napisan projekt i sredstva su odobrena. Memorijalni centar Faust Vrančić najveći od 6 ugovorenih projekata iz predpristupnog fonda IPA-3C, a težak je čak 960.000 €. Turizam je najvažnija industrija u Vodicama i na području otoka Prvića. Međutim, to je uglavnom turizam orijentiran na more i sunce, a glavna turistička sezona traje samo 2 mjeseca. To nije ni približno dovoljno za postići ozbiljan poslovni razvoj aktivnosti u lokalnoj turističkoj industriji, posebno razvoj malog i srednjeg poduzetništva i nova zapošljavanja. Upravo iz tog razloga ovaj projekt dobiva na još većoj važnosti. Moderni turistički nomadi, kako ih mi volimo nazivati, za njih više nije dovoljno samo ponuditi sunce, more i kupanje. Sve više je ljudi koji su zainteresirani upoznati način života i inače okruženje u kojem destinaciju u koju dolaze. Nakon otvorenja memorijalnog centra koje je planirano za 2012. godinu, procjenjuje se da će lokalni hoteli, restorani, kafići, maloprodane trgovine, ribari, turističke agencije i hotelska naselja zaposliti 50 radnika, što će neposredno biti uzrokom provedbe projekta. Nakon provedbe projekta procjenjuje se da će memorijalni centar imati oko 12.000 posjetitelja u prvoj godini i 10% rasta u prve tri. U unutarnjem dijelu biti će stalni postav, izložbene, odnosno makete, koje će također biti pokretne, znači moći će se prikazati kako se one u biti u stvarnosti bi se upotrebljavale. Uglavnom zamišljeno je, projektant je zamislio da se kroz audiovizualne efekte dočara posjetitelju sva inventivnost i genijalnost uma Fausta Vrančića, koji je u ono doba stvarno bio jedan od vrhunskih znanstvenika, svjetskih mogli bismo reći. Osim što se od memorijalnog centra očekuje da će doprinijeti turističkoj ponudi i produljenju sezone te zapošljavanju, koristi od njega mogu imati svi stanovnici Prvića i okolice. Interes će biti što taj kulturni turizam će povući upravo ono što oni mogu iskoristiti, a to je dio poljoprivrede u području ekološkom. Znači izvući maksimum ono što mogu prodati, što mogu proizvesti, da se jednostavno preko memorijalnog centra, preko suvenirnice koja će biti, moći se autohtoni proizvodi prodavati. Europska unija prepoznaje kulturni turizam, no kroz jačanje i osnaživanje kulturnog turizma osnažuju se regije, u ovom slučaju otoci, a cilj regionalne politike Europske unije upravo je postizanje ujednačenog i održivog razvoja te jačanje gospodarske i socijalne kohezije Europske unije.